Stočarstvo porodice Mularifović zaštitni je znak i njime se bave decenijama unazad sve generacije ukućana. Opisuju ga kao jako zanimljivu radinost od koje se može lijepo živjeti. Ispašu ovaca ljeti obavljaju na kupresu, dok se zimi spuštaju u ravničarske predjele Dervente. Pa u nas je najviše pramjenka ovca zastupljena na ovom kraju ovdje. I sa njom je najlakše i najviše podnosi zimu i tako ove uslove da, ovdje oko tešnja i tako. Imamo sad ovdje možda oko 300 i na planini oko 200. Pa nije što kaže kad nešto voliš i kad nečega živiš i da ti to neka bude egzistencija, nije teško ništa. Ekstra je dobra organizacija, znači nešto lijepo, to sam išao 30 godina kako znam za sve vidim na autobuču i kako imati ona manifestacija, naučio plan, idemo non stop. Svi mi ovdje iz Tešnja tako idemo gore, to volimo, idemo gore tako, to nešto kao naše, to volimo to i lijepu prirodu, lijepo sve i tako, lijep ugođaj. Odemo čak prije na noć gore tako da to bude lijepo i tako. Prednost života na selu je konfor i sloboda da se poslovi planiraju unaprijed, kaže nam gazda Fudo, kome kupci dolaze kući po janjce i ovce. Zanima ih samo kvalitet i zato se trudimo da našu stoku hranimo dobro. Kombinujemo planinsku pašu i njoj dodajemo prihranu u vidu žitarica koje sami proizvedemo. Pa život na selu iskreno jako je lijep. Imala sam priliku živjeti u gradu i u selu i definitivno na selu ljepši. S tim što imamo prije svega svoje dvorište, imam djecu, znači jako mi je drago da su djeca u biti upoznata sa životinjama. Nekako drago mi je da su odlučili da slijedi tu tradiciju svog oca, svog djeda, pradjeda, te vidim već u njima tu ljubav prema ovcama, ne znam, stoci. Humanost je nešto po čemu Mularifoviće ljudi pamte u Tešnju. Odazivaju se na sve humanitarne akcije gdje je ljudima potrebna pomoć. Kad učinimo dobro djelo za druge i nama se to vrati kroz posao, nastavlja Fuad, koji osim stada od 500 glava ima i firmu za proizvodnju stolova, šadrvana, drvenih kuća i igraonica. Godišnje pomažemo, dosta pomažemo što se tiče toga gdje se ovako kuće prave, gdje ne znam ni ja, ti socijalno ugroženim pripremamo jedan kombi ovako hrane, odvučemo, ne znam ni ja, sad svađe po Bosni i Hercegovini je tako. Gdje nam signal pošao da treba, sastavimo se mi, moja familija, odvučemo popun kombi brašna, ulja i tako ti namirnica životni. Poseban sklad i harmonija osjeti se u domaćinstvu Mularifovića u ulici Karavanski drum na svega kilometar od centra Tešnja. Svi ukućani uključeni su u porodične poslove i na kraju dana jedni drugima prepričavaju dnevne učinke. Ova godina uskratila im je izlete na Ovnovijade i Štraparijade, gdje nastupaju sa svojim grlima ili dolaze kao publika. Svim stočarima žele uspjeh i sreću u nadi da korona što prije prođe i da se ljudi ponovo vrate svojim redovnim aktivnostima.